otkriti. Krivo evanđelje. Evanđelje prosperiteta. Morate biti dobro, moraš biti zdrav, odnosi moraju biti dobri, materijalno stanje mora biti dobro. Ne. Tada mi biramo Jezusa Barabu, a razapinjemo Isusa Krista. Tada mi krivog reformatora biramo i tada mi ne shvaćamo Isusovu reformaciju. Čuvajmo se krivih evanđelja. Ne mora biti sve u redu. Isus nije prvenstveno takav reformator. On i to čini, ali on je reformator druge vrste. Razumijemo li mi zapravo Isusove riječi? Ako vas dakle sin oslobodi, zbilja ćete biti slobodni. Ili razumijemo li mi Isusov nastupni govor kad je otpočeo svoju službu prema Luki, kad kaže, a citira Stari Zavjet Izaju, Duh Gospodnji je na meni jer me pomaza, on me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima, oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti podlačene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Citira Izaju, to je nastupna besjeda, programatski Isusov govor, govor njegove reformacije, program njegove reformacije. I onda kaže, danas se to ispunilo. Ta riječ koja odzvanja u vašim ušima. Kakva je to reformacija? Što je to zapravo Isus mislio? Kakvo to oslobođenje navješta? I u kakvom se mi to ropstvu nalazimo? Da bi mogli shvatiti kakva je to reformacija, kako je to oslobođenje, mi moramo znati zapravo gdje smo mi to zarobljeni. I što je to sloboda? Najdublji oblik neslobode je otuđenje razuma i volje od istine. I zato apostol Pavao piše Rimljanima koji su razumom mogli doći do spoznaje da postoji Bog. Rekao sam, Einstein i svi fizičari razumski dolaze i svaki čovjek tu ima sposobnost da spoznaje o stvoritelju. Ali, kaže apostol Pavao, oni sklapiše u svojim mozganjima i pomrači se bezumno srce njihovo, gradeći se mudrima poludješe. Otuđenje razuma koje ne prihvaća očitu istinu. A o otuđenju volje Pavao govori na vlastitom primjeru. Čitajte Rimljanima 7, 8. Zbilja ne razumijem što radim, da činim ono što ne bih htio. Ne bih htio, nego što mrzim, to činim, kaže apostol Pavao. Otuđenost razuma i ljudske volje od istine najdublja je zarobljenost čovjeka. I čovjek ne može iz toga izaći sam. Ne može se sam pomoći. Ropstvo grijehu priječi da budemo ono za što smo stvoreni, ono što jesmo. Ako li ne činim ono što bih htio, što ne bih htio, nipošto to ne radim ja, nego grijeh koji je u meni, kaže apostol Pavao. To je najdublja zarobljenost ljudskog bića, čovjeka. Otuđenost razuma i volje od istine i nemogućnost izlaska iz tog ropstva. Nemogućnost da čovjek dođe k sebi. Kad čitam onu priču o izgubljenom sinu, kada je došao do dna, onda piše u riječi, dođe on k sebi. K sebi. Braćo i sestre, mi k sebi sami, svojim snagama, ne možemo doći. Nama treba spasenje izvan nas. Ako propast naša dolazi iz nas, spasenje dolazi izvan nas. Treba nam spasitelj, da bi došli k sebi. Pogledajte izvještaj o stvaranju svijeta i o stvaranju čovjeka. Kada Bog stvara svijet, da svaki dan kaže, bijaše dobro. Veoma dobro. Ali kad stvori Adama, nije bilo dobro. Nešto je nedostajalo. Nije dobro da Adam bude sam. I odluči Bog načiniti mu pomoć kao što je on sam. I Adam, kada se probudio, kad je ugledao Evu, onda je zapjevao, gle ovo kosti od moje kosti, mesa od mesa mojega. Tek u njoj je Adam došao k sebi. Ugledajući Evu, tek Adam spoznaje sebe. U procesu ljubavi. Braćo i sestre, što je drugo
u prvim riječima Adamovim, nego proročanstvo o utjelovljenju Sina Božjeg. Gle, evo kosti od mojih kostiju, mesa od mesa mojega. Riječ je tijelom postala. Teolozi se prepiru, bi li bilo utjelovljenja da nije bilo grijeha ili ne bi. Adam već proriče utjelovljenje. Zašto? Da bi čovjek mogao spoznati sebe. Da ne bi bio otuđen njegov razum i volja od istine. Jer taj koji je nastao od naših kostiju, koji se utjelovio naše kosti, naše meso, jest onaj koji je rekao ja sam istina. Ja sam istina. Put i život. Utjelovljenje istine, Sina Božjeg, je zapravo proročko ispunjenje Adamove duboke čežnje. Tek u susretu s Isusom, istinom, istinskim reformatorom, ali ne reformatorom ovoga svijeta, po načelima reforme ovoga svijeta, nego onog istinskog, najdubljeg, jedinog, mi možemo doći k sebi. To je istinska reformacija. Isus, koji je istina, koji se utjelovio, koji je otišao na križ, koji je raspet, koji je umro, koji je uskrsnio, koji je uzišao i rekao bolje za vas da uziđem, jer ću tada postati duha i tada me više nećete poznavati po tijelu, nego po duhu. Istinski reformator. Njega spoznati, njega susresti, znači osloboditi razum i volju za istinu. Ostvariti čovečnost, biti slobodan. Za što? Za ljubav. Za ljubav, jer Bog je ljubav. To je istinska ljudska sloboda. To je reforma koja se nalazi u srcu ovoga svijeta. Isusa svako sada može spoznati, jer je u duhu prisutan. I on je prisutan tu. A mi smo duh, ne samo tijelo. I bolje za nas da Isus uzišao. Dragi prijatelju, možeš se susresti Isusa, istinskog reformatora. Možeš u susretu s njim doći k sebi. Može se tvoj razum i tvoja volja vratiti istine i možeš ostvarivati svoje čovještvo. Ili ćeš to odbiti i u spirali grijeha propasti. Biraj. Svima je dano. Budući da je po jednom grijeh ušao u svijet, po drugom je milost. I preobilno se ta milost izlila. Ali čovjek može birati. A onaj koji zabire Isusa, taj je slobodan. Za slobodu vas Krist oslobode, piše apostol Pavao Galačanima. Za slobodu nas Krist oslobode. Samo neka ta sloboda ne bude izlika tijelu. Ne radi se o takoj slobodi da radiš što hoćeš, nego da budeš poput Isusa, da možeš ljubiti. I tako ostvariti svoje najdublje čovještvo. Isus je takav reformator. Istinski, jedini, najdublji reformator. I zato njemu želim govoriti, ne o reformaciji kao povijesnom događaju, nego jedinom istinskom reformatoru koji oslobađa čovjeka u njegovom srcu, u njegovom duhu, u njegovoj najdubljoj zarobljenosti. Da li to znači da zanemarujem sve ostalo? Nipošto. Nipošto. Ali oni koji dožive tu slobodu od Isusa iznutra, postaju onda reformatori društveno-političkih struktura. I to se onda samo događa. Bili su na trećem Lozanskom i dva poznata latinsko-američka teologa, Samuel Escobar i René Padilla, koji su govorili o takozvanom integralnom evanđelju i naglašavali važnost promjena društveno-političkih struktura. I to je jasno. Oni dolaze iz svijeta, dijelova svijeta gdje je nepravda, gdje je potlačenost, veliko siromaštvo. I o tome treba govoriti. I takve reforme treba činiti. Jer Isus je spasitelj ne samo naših duša, ne samo nas kao individua, cjelokupnog kozmosa. To je kozmičko spasenje. I cjelokupno stvorenje iščekuje izbavljenje sinova Božjih. Sa našim izbavljenjem, sa našim oslobođenjem, oslobađa se cjelokupno stvorenje. I zato cjelokupno stvorenje iščekuje